Sad ćemo čujemo jednu pesmu novijeg doba, relativno novijeg doba. Pisao je Radovan Bećirović, to zove se pesma Pogibija Blaža Boškovića. Izvoli. Hvala. Mračna i tumala, studena je kiša udarala, biješe sjajni mjesec potamnio, a oblak se na istok nanio. Rozalj crni svitucak u zraci, sve krvave sablje i barjaci. Prelijeću s juga put sjevera, u logor se stvaraše zavjera. Da će Tursko carstvo da propadne i da Srbin na noge ustane. Tek što noći polovina bješe, u logoru puške zagromješe, a uleće zlikovačka banda. Usred crne noći iznenada, svitluca im zlato niz grbove, kao mjesec kroz grane vrbove. A pod silom nebeskoga svoda mirno spava veliki vojvoda. Ko je došao da je moga znati, ne bi smjeli u njega gledati. No u strahu izmetruše puške i grudi mu raznesoše muške i razbiše čelo na četvoro. A kuku tebi noća strana goro. Pita skadar rijeku Bojanu, Dženovite s Boškoviću panu. A onda Zecka poče jadit vila, a Blažo uzdanice mila, ko te ubi mučki iza pleći, ubi onaj ne smije se reći, ali smijem sudbu pogoditi, dockan će ga Brđanka roditi. Dan osvanu, a sunce ogrija, ali još vojna ne ječi borija. Vojska stala pa se sama čudi, vitez Blažo zašto se ne budi. Dok se zagna jedno Crnogorče i iz glasa govoriti poče, ustaj Blažo sa sabljom u ruci. Sa Dečića utekoše Turci, sjećaš li se šta si juče rekao, pa te evo silna vojska čeka, da se skadru bijelo
neće, ali Blažo ni da čuje neće.